Алло, здравствуйте. А у вас же можно знать, да, человек жив или нет? Здравствуйте. У вас случайно нет информации о моем муже? Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je posebna emisija N1 posvećena ratu u Ukrajini. Upravo ste čuli vapaje ruskih majki koje zovu ukrajinski SOS telefon da bi saznale sudbinu svojih sinova. CNN-ovu priču o toj potrazi donosimo kasnije u ovoj emisiji. Rusija je neki dan potvrdila smrt 500 svojih vojnika. Ukrajinski predsjednik danas tvrdi da ih je poginulo čak 10.000, dok američki izvori procjenjuju da između 2.000 i 4.000 poginulih Rusa. Danas je 13. dan ruske invazije na tu zemlju. Nakon dogovorenog prekida vatre, civili napuštaju sjeveroistočni ukrajinski grad Sumi te Irpinj pokraj Kijeva, koji su bili meta teških napada ruskog topništva proteklih dana. Ipak, humanitarni koridor za izvlačenje civila iz južnog primorskog grada Mauripolja bio je izložen vatri. U tom je gradu, koji je danima bez struje i vode, prema riječima predsjednika Zelenskog, jedno dijete umrlo od žeđi. Obavještajne informacije govore da Rusi pripremaju napad na Kijev u iduća 4 dana, a broj izbjeglica iz Ukrajine u druge europske zemlje premašio je 2 milijuna. Istodobno, Sjedinjene Države potpuno su zabranile uvoz ruske nafte, no ona Amerikancima i ne treba, imaju svoje nafte sasvim dovoljno. Za razliku od Europe, koja ovisi o ruskim energentima, ipak i Europska komisija najavljuje plan prema kojem će do kraja ove godine smanjiti potrebe za ruskim plinom za 2/3. Rat u Ukrajini reflektira se i na naše područje Europe. Francuski vojni bombarderi Rafali u vojnoj vježbi nadlijeću Bosnu i Hercegovinu. Mnogi misle da je to jasna poruka srpskom članu predsjedništva BiH Miloradu Dodiku, koji otvoreno podržava Rusiju i ne odustaje od snova o odcjepljenju Republike Srpske. O tome ću razgovarati s političkom analitičarkom iz Sarajeva Ivanom Marić. Naše reporterke i ovaj dan provele su u ukrajinskom Lavovu te na poljsko-ukrajinskoj granici gdje pristižu izbjeglice. Donosimo i njihove priče. Stoga ostanite i večeras s nama. U ratom zahvaćenim ukrajinskim gradovima počela je evakuacija civila. Ipak ukrajinska strana tvrdi da Rusi ne poštuju primirje i da napadaju humanitarne konvoje. Potresnu poruku zbog razorenog Mauripolja poslao ukrajinski predsjednik Zelenski. Svjetska zdravstvena organizacija potvrdila je da ruska strana sve češće kao svoje mete ima bolnice i ostale zdravstvene ustanove. U bijegu pred ratom Ukrajinu je do sad napustilo više od 2 milijuna ljudi. S tek jednom vrećicom ili djetetom u naručju moraju bježati iz svog grada. Irpin je uništen. It's like a disaster. The city is almost ruined. In the district where I'm living, it's like no houses which were not bombed. Yesterday there was the hardest bombing, and like you know, the lights and the sound is so scary, and the whole building is shaken. And I and my children, we were sitting like half of night in the doorway because it's like the safest place. And I decided that it's enough. Nakon cijelonoćnih zračnih napada na stambene četvrti i 2 propala pokušaja, otvoreni su humanitarni koridori. Prve snimke evakuacije autobusa stižu iz Sumija. Uz njega na redu je i razoreni Irpin. Dogovoren je prekid vatre u brojnim mjestima. Cilj je bezopasna evakuacija mirnih građana. Iz naseljenih punktova sjevodnja, s 10 časov moskovskog vremena, vodi se režim tišine i otkrivaju se humanitarni koridori iz Kijeva, Černigova, Sum, Harkova i Mariupolja. No Ukrajina tvrdi Rusija je prekršila primirje, odmah napala jedan od prvih konvoja na izlasku iz Sumija i granatirala koridor od Zaporižja do Mariupolja. Zelenski bijesni zbog razaranja i smrti u tom gradu. Mariupolj, mirne i pracovite mjesto bez budjakoj vnutrišnjoj zlobi. Jego otočili, zablokovali, specijalno виснажують, спеціально катують. Окупанти свідомо відключають зв'язок. Почуйте мене сьогодні, шановні партнери, від зневоднення,
померла дитина у 2022 році. Djeca, stari, bolesni, vidno uplašeni i umorni pokušavaju doći do zapada na sigurno. Ukrajinu je do sad napustilo više od 2 milijuna ljudi. Mnogima je prva postaja Lavov, grad u kojem su svi kapaciteti za pomoć dosegnuli maksimum. Jihali iz Kijeva, tomu što u nas zaraz bojevi dije idu duže šaleni. На правому березі Дніпра взагалі стріляють по жилим домам та людям. І ми багато часу були в бомбосховищі, але зараз хочемо найкращого для наших дітей, тому що в мене маленька дитина і багатьох моїх знайомих маленькі діти. Mnogi nastavljaju putovanje u susjedne zemlje. Najveći dio stiže u Poljsku, među njima i djeca bez odgovarajuće roditeljske skrbi, o kojoj sada brinu volonteri. 2 days ago we had a transport of 700 kids. And you know, it's not easy to find a place for anybody, but it's even tougher to find a place for 700 kids in the same one place. Svjetska zdravstvena organizacija potvrdila je i osudila napade na zdravstvene ustanove u cijeloj Ukrajini. It should not need saying that health workers, hospitals and other medical facilities must never be a target at any time, including during crises and conflicts. To date, we have 16 confirmed reports of attacks on health in Ukraine. Malo dobrih vijesti iz Ukrajine sa svijetom je odlučio podijeliti Vladimir Kličko, i to upravo iz jedne bolnice. Life goes on. 82 kids were born just in this hospital since the beginning of the war. More Ukrainians are coming up and will arrive daily. Ivana Kopčić, N1. Pogledajmo koje su u ovom trenutku glavne vijesti na nekim medijskim portalima. Na našem hrn1info.com uživo Mariupolj u potpunom okruženju Zelenski se obratio britanskom parlamentu. Pogledajmo dalje, portal Index kaže SAD zabranio uvoz nafte i plina iz Rusije. Mariupolj u totalnom okruženju, navodi i Index. Jutarnji list izdvaja da McDonald's zatvara 850 restorana u Rusiji, a šef CIA rekao koliko je vojnika Putin izgubio. Večernji list prenosi vojnu analizu Ante Kotromanovića. Kaže, nije to više ona crvena armija sa stegom i redom. Ovi ostavljaju neoštećeno topništvo kamione i oružja, pa nestaju bez traga. I na kraju, na portalu CNN-a, citat ukrajinskog predsjednika Zelenskog, whatever the cost, Ukraine will fight, bez obzira na cijenu, Ukrajina će se boriti. A Zelenski je to zapravo rekao prije 2 sata putem video linka u obraćanju britanskom parlamentu. Zahvalio se na pomoći koja se šalje Ukrajini, ali je ponovno apelirao da NATO zabrani letove iznad Ukrajine. Ukrajina nije tražila ovaj rat. Mi spašavamo ljude iako se moramo boriti s jednom od najmoćnijih vojski na svijetu. Ukrajina nije htjela postati velika. Pitanje je biti ili ne biti. Sad vam dajem odgovor. Definitivno da. Nećemo odustati i nećemo izgubiti. Borit ćemo se do kraja za našu zemlju koja god bila cijena, poručio je Zelenski. Rekao je da je do danas u Ukrajini poginulo 50 djece, a gubici ruske vojske, kako tvrdi Zelenski, prešli su 10.000. Nakon govora, britanski su zastupnici ustali i pozdravili Zelenskog dugim pljeskom. Veliki Ukrajini, slava Veliki Britaniji. Dziękuję. Thank you. U nastavku pogledajmo kakvo je danas stanje na bojišnici. Napredovanje ruske vojske u našem newsroomu analizirao je profesor Robert Barić s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Rekao je da se ruske snage trenutno nastoje reorganizirati i dovesti pojačanje.
Ruske snage se nastoje ponovno reorganizirati i pripremiti za dalje, dovesti pojačanja. Ovdje je bio najveći pomak gdje se vidi to napredovanje. Ovdje i dalje ruske snage, to je cijeli niz manjih mjesta u kojoj se stalno vodi borba, da ne ulazimo u detalje. I tu je situacija neizvjesna, jer neka mjesta prelaze iz ruke iz ruku i onda se ne može napraviti nikakav veći prodor, iako je ovo zapravo područje težišnog napada što se tiče Kijeva. A ovdje je trebalo ove snage doći do ovdje, dakle sa sjevero-istoka i nastojati se ovdje negdje spojiti sa ovim drugim krakom. Krupno ćemo poslije pokazati kartu samog Kijeva. Međutim, zamolit ću vas da pogledamo još jednu snimku koja je jučer stigla, a pokazuje uništeni konvoj koji je trebao dopremiti gorivo ruskim snagama. Gledatelji sada mogu vidjeti i stanje tog konvoja, ali bit će zanimljivo kojim putem su se oni pokušali kretati. Korisniki. Suka. Skike, raz, dva, tri, četiri, pet, šest. I soljare polno. Rizać. Kačać, razbirać. Spidari. Dakle, profesore Bariću, riječ je o koloni koja se kretala poljskim putem uz željeznički nasip. Što to govori o stanju na fronti? Govori, sad ću vam zapravo reći, pogledajmo ove sve karte, crvene, narančaste i tako dalje, da često se misli da Rusi ovo kontroliraju. Znači, postoji nešto što je razlika između kontrole, kada zbilja imate osigurano, i samo prisutnosti gdje ste vi ovdje, ali zapravo niste osigurali ni komunikacije, ni ništa. Imate samo kolone koje napreduju, a gdje je sa snagama koje moraju osigurati bokove? Gdje je sa snagama za okupaciju koje trebaju ući u mjesta, uspostaviti vlast? Pogledajte tu elektronu kod Zaporožja. Ako je vjerovati medijima ukrajinskim, ruske snage su se povukle iz mjesta, samog mjesta pored nuklearke, jednostavno nisu uopće znale kako da ga organizira okupaciju. Pogledajte Herson, svi ova mjesta... Idemo povećati tu situaciju, da. Evo da nam bude lakše. Uh-huh. To je ono što se i ovdje događa. Pazite, kada gledate sve ovo, to uopće zapravo nije osigurani teritorij. Ruske snage, ova kolona, očito je da su ukrajinski napadi na njihove komunikacije izuzetno uspješni. To objašnjava i onaj zastoj, to nije jedna kolona ona na sjeveru koja se pruža kilometrima, desecima kilometara, nego očito to je kaos od nekoliko kolona gdje je nastao potpuni prometni kaos. Plus tu su ovi napadi od Barjaktara, od ukrajinskih snaga specijalaca, timova, zasjeda, jer Ukrajinci su jako dobri u zasjedama i imate vozila koja su oštećena, koja su se jednostavno pokvarila, ne miču sad sa ceste. Pazite, ovdje recimo Ukrajinci su otkrili, posebno ovdje, kad su tu prelaze preko Dnjepra, ruske tenkove koji su zapeli, ne zato što su oštećeni, nego zato što ruska strana nije znala kako da ga izvuče, radilo se o T-90, čini se, iz blata, nego iz ruševine u koje je ušao. S druge strane, otkrili su vozila koje su ruski vojnici napustili, jednostavno došao je mehanič, rekao, pa tu samo ne valja minjač, to možemo popraviti odmah. Prema tome, to pokazuje sve ono što se radi kada ste navrat na nos sve izimprovizirali. Molim vas, pokazat će nam sada i režija upravo tu jednu snimku Rasputice, odnosno situacije u kojoj vrijedna oprema završi u blatu. Čvički tikali, brosili tigar novinki, s sažaljenju on tak zastrjal, oni pitali se u ljubotkoj potjenuti, no ne vyšlo. Očin žal podrivati takovo malša. Очень жаль, потому что большевички у нас щедрые оказались, но надеемся... Prilično skupo vojno vozilo. Je, a za početak ovo još nije ni prava Rasputica. To ćete kad vidite blato do koljena, to je prava Rasputica, to je to otopljenje. Još je viđen još jedan problem sa napuštenim vozilima. Mnoga su jako loše održavana. Od guma, od ovjesa, od motora, i onda kad se nađu u blatu nešto otkaže i ona se napušta. Čak i nije ono što je bilo normalno, ako ste u situaciji da morate napustiti vozilo, protivnik će doći, onda ga uništite.
čak se ni to ne radi. Prema tome, to pokazuje zapravo koliki je ogromni problem sa logistikom koja nije prilagođena za ovo što se sada događa, nego za jednu posve drugčiju operaciju koja je bila drugčije zamišljena, koja je ono preko noći odbačena i zamijenjena ovim. Bila je to analiza Roberta Barića, stručnjaka za sigurnost i obranu s Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. A prema analizi Američkog instituta za ratovanje, u roku iduća tri dana priprema se veliki napad na ukrajinski glavni grad s ruskih položaja koji ga drže u okruženju. Istodobno, Rusko ministarstvo obrane hvali se snimkama ruskih tenkova za koji tvrde da su upravo iz područja oko Kijeva. A upravo se iz Kijeva jutro za novi dan uživo javio Maksim Kamenjecki, profesor s Instituta za međunarodne odnose. Evo kako je odgovorio na pitanje kakve su informacije na licu mjesta pripremali se napad na Kijev. Ja mislim da da, nešto ipak se sprema oko Kijeva, s time da sad kad uzmemo u obzir da grad su napustili ljudi koji bi htjeli biti na sigurnom, a tu su ostali mislim oni ljudi koji su imaju želju obraniti svoj grad, i ja mislim da neprijatelja tu čeka jedno veliko neugodno iznenađenje ako krene sa svojim planovima. Moram još isto reći da naše snage su zadnje vrijeme, barem ovih par dana, otkrili i mislim da udarili po centrima upravljanja ruske vojske na teritoriju Ukrajine, o čemu svjedoče i gubici i među generalima ruske vojske. Tako da ipak i mi pokušavamo na neki način strateški djelovati, dakle ne samo pružanjem otpora na bojišnici, nego i djelovanjem po centrima upravljanja Rusa. Tako da ja mislim da Kijev spreman za obranu i... A Rusi već danima žestoko granatiraju Irpinj, sjeverozapadno predrađe Kijeva. U zvuk pucnjave civili bježe u Kijev preko improviziranog pontonskog mosta, koji je već postao jedan od simbola ukrajinskog stradanja. U Irpinju ostaju tek ukrajinski branitelji. Kamere su zabilježile jedan od najpotresnijih ratnih kadrova. Razdvajanje obitelji, odnosno oproštaj oca ukrajinskog policajca i njegova malog sina koji s majkom polazi u izbjeglištvo.
Артур, успокойся, успокойся, пожалуйста. Не плачь. На тобі, дивись. Дивись, що вони. Ні, це не поможе зараз. Мені папа треба. Ну тримай. Ні, йому папа. Держи. Зараз папа прийде, Артур. Артур, не можна битися, папа зараз прийде. Iako Rusija tvrdi da je cilj samo ukrajinska vojna infrastruktura, jasno je od prvog dana da to nema veze s istinom. Svakodnevna su meta napada ruskog topništva civili, njihove kuće i stambene zgrade. CNN-ov reporter Matthew Chance snimio je posljedice jednog takvog napada na mirno mjesto Bila crkva, 50 km južno od Kijeva, koje nije ni blizu bojišnice, niti je po ičemu vojno važno. Clearing up the broken debris of a shattered home. This the devastation caused by a Russian attack on a residential neighborhood in a small Ukrainian town. Bila Cerkva, 50 miles south of the Ukrainian capital, is nowhere near the front lines, but it has felt the rage and the pain of this war. All right, well, we've come inside one of the houses that was affected by what was apparently random artillery or rocket fire into this residential neighborhood, and you can see just how shattered the lives of the family here were. Look, I mean, the windows have all been blown out, obviously. All their belongings have been left behind as they've sort of gone into hiding. There's a picture up there of what it seemed to be some of the people who lived in here. It was a family with some children. Apparently, they've survived this, which is good. But of course, when you look at the situation and the way that Russians have been shelling residential areas across the country, so many people haven't survived. This is interesting. Come have a look. It's the children's bedroom. You can see over here. Look, the bunk beds, you know, the roof that's fallen down onto the top of them when that shell hit. And of course, in the panic and in the evacuation, the kids have left all their toys up here, you know. And it just shows you that no matter where you are in this country, with Russia attacking towns and cities across it, you know, lives are being shattered. Svetoslav is a close friend of the family who were nearly killed in their beds here. Godfather to the three children who escaped with their lives. Now he has one request, he tells me, for the United States. Please close the skies over Ukraine, he begs. If we can just contact NATO and ask them this, everything will be fine. Otherwise, he warns, Putin will cross Ukraine and threaten the whole of Europe. In a bunker under the town, its terrified children are singing Ukraine's national anthem. It keeps them calm. And as Russia invades, a whole generation of Ukrainians is being united by this war, together as they shelter from the horrors above. Matthew Chance, CNN, in Bila Cerkva, Ukraine. A naša Ana Mlinarić obišla je okolicu Lavova. Iako je zapad Ukrajine za sada pošteđen ruskih napada, vlada ratna atmosfera. Razgovarala je s jednim poduzetnikom koji je prenamijenio svoju tvornicu te umjesto opreme za automobile sad proizvodi opremu za hitnu pomoć i obranu. Odmaknuli smo se od Lavova, izašli smo nekakvih nekoliko desetaka kilometara, nećemo reći koliko točno i koja je točno naša lokacija, posjetiti jednog lokalnog poduzetnika koji je do sada proizvodio lance za gume. Suprugu, djecu, cijelu obitelj sklonio je na sigurno u Austriji odmah prvoga dana kad je Rusija započela rat u Ukrajini i posvetio se proizvodnji najrazličitijih stvari koje u ovim trenucima trebaju i vojsci i medicinskom osoblju, okupio je i druge lokalne poduzetnike. Hvala
Hvala hrvatskom narodu za svu pomoć i podršku ukrajinskom narodu i Ukrajini, kao i svim našim izbjeglicama. Mi osjećamo vašu potporu i puno vam hvala još jednom. Sada se njihov rad promijenio, nekoliko projekata imaju, između ostalog čuli smo i sustav za zaustavljanje primjerice krvarenja, ali i brojne druge stvari koje su potrebne u ovo vrijeme. Kako nam je rekao ranije, prije 13 dana nije niti sanjao da će se njegov biznis ovako promijeniti. What is it for? It is some important. To je važan dio za zaustavljanje krvarenja naših vojnika. To proizvodimo na našem 3D printeru. Koristimo svaki resurs koji imamo kako bi pomogli našim vojnicima, vojsci i zemlji. To je bio zahtjev zdravstvenih radnika koji su napravili taj proizvod. Možete ga napraviti od metala, ali i od plastike. I na putu od granice jučer prema gradu primijetili smo na svakom naseljenom mjestu nalaze se barikade na kojima lokalni ljudi, lokalci provjeravaju ko ulazi, ko izlazi i kažu dobro poznaju sve koji ovdje na njihovom području žive. Nismo oklijevali, prijavili smo se prvog dana. Mi smo lokalni stanovnici, obitelji nam ovdje žive i bilo je lako odlučiti se za ovaj korak. Nismo mogli zamisliti da će se ovo dogoditi. Malo ćemo vam pokazati jer i ovdje poprilično paze što se smije snimati, a što se ne smije snimati. Ovako otprilike izgleda checkpoint u većini mjesta u Ukrajini. Vidite, to su zapravo improvizirane vreće sa pijeskom koje služe kao bunkeri. Ovdje se ljudi, lokalci rotiraju u smjenama svakih nekoliko sati, zapravo se mijenjaju i na ovaj način nadziru područje na kojem žive. Na očigled ulice Lavova ne izgledaju kao da se radi o izvanrednom stanju, ali svi ovi detalji evo ukazuju da je ova zemlja sve samo ne sigurna, iako ovaj zapad zemlje i dalje je pošteđen izravne ruske agresije. Vijest koja je upravo stigla, Pentagon je objavio da iz pravca sjeveroistoka prema glavnom gradu Ukrajine, Kijevu, ide novi ruski konvoj, dok onaj koji je dolazio sa sjevera i smjera Bjelorusije stoji već danima. Pentagon ocjenjuje, dakle Američko ministarstvo obrane, da je to iskaz frustracije Rusije što se invazija prema Kijevu ne odvija prema njihovom planu, što je otpor Ukrajinaca veći od očekivanog, te potvrda one vijesti da iduća 3 dana pripremaju jaču invaziju na Kijev s ciljem da ga okruže. Pratimo i dalje rat u Ukrajini. Ostanite s nama. Posebnu emisiju nastavljamo nakon reklama. Gledate posebnu emisiju N1 televizije Rat u Ukrajini. A taj rat se, barem u političkoj komunikaciji, odrazio i na Bosnu i Hercegovinu, koja je opet podijeljena. Komunikolozi analiziraju poruke političkih čelnika. Zaključuju u odnosu na prethodne mjesece, one su drugačije. Što nam to govori i što očekuje građane BiH? Iz Sarajeva Azur Delić. Da li će rat? Vjerovatno najčešće pitanje koje su BiH građani postavljali prethodnih mjeseci. Rat se desio, ali ne u Bosni i Hercegovini. Slike užasa i patnje. S druge strane, šutnja. BiH političari prvih dana invazije, bez opširnih komentara i polemike. Šutnja izazvana nekom vrstom straha. Šta slijedi na Balkanu i u Bosni nakon ruske agresije na Ukrajinu? Ruska agresija na Ukrajinu će biti brutalna, dugo će trajati i odnijeće jako puno nevinih života. Kako ona bude bila sve brutalnija, a već je sve brutalnija, Zapad će jačati u nastojanju da očisti Putinove džepove u Evropi. Iz tog džepa, smatraju analitičari, odavno viri Milorad Dodik. Upravo od njega čuli smo pozive na smirivanje i neutralnost. Zaustavite se na ovoj priči o određivanju, da smo mi neutralni, ostavite nas na miru. I mislim da to svi razumijeli, čak i u Evropi. Ali pošto su vam već očigledno se podijelili, sad ćemo postati, vidjeli ste Borrelja, koji kaže da je moguće da to pređe na Zapadni Balkan. Ja ne vidim moguće. Ja apsolutno mislim da je to sam dio propagande.
Neutralni Dodik u jeku invazije telefonirao je, kao rijetko koji evropski političar, sa Lavrovom. Istaknuta je spremnost da se provedu aktivnosti koje će dovesti do realizacije dogovora nastalih u decembru. Šta te aktivnosti podrazumijevaju nije objašnjeno. Uslijedile su reakcije. Ukoliko je to nešto što je usmjereno protiv Bosne i Hercegovine, onda je moja poruka da rade uzaludan posao. Neka se, ako je to usmjereno protiv Bosne i Hercegovine, neka se okane toga. A dane invazije u Ukrajini Dragan Čović, kažu analitičari, provodi u tišini. Bakir Izetbegović je za to vrijeme bio u Danskoj, gdje je održao skoro pa predizborni skup. Ovakvo ponašanje, ali i pozivi na smirivanje, pokazuju nešto drugo. Mislim da naši političari nisu bili svjesni koliko su odali po žici proteklih godina, posebno evo zadnjih nekoliko mjeseci, i koliko takva retorika može, nećemo reći, izazvati ratni sukob, ali sigurno može izazvati određene pojedinačne incidente koje mogu narušiti sigurnost. Upravo zbog svih tih razloga smatram da će lokalnim političarima možda će biti oprezniji pri svojim istupima u narednom periodu. Sasvim je za očekivati da će doći do snažnog preslaganja političke scene u Bosni i Hercegovini, barem u godini pred nama. Nakon stvaranja atmosfere u kojoj su građani bili u konstantnom strahu, dolaze bolji dani, prognoziraju analitičari, odnosno dani obilježeni većim angažmanom međunarodne zajednice. Retorika podjela i opasnih najava, dodaju, bit će ušutkana. Azur Delić, N1, Sarajevo. Rusija otvorenu podršku za svoju agresivnu politiku prema Ukrajini, osim u Bjelorusiji, dobiva, kad je o Europi riječ, još samo u Srbiji i u BiH entitetu Republika Srpska. Mnogi strahuju da bi Moskva mogla nakon rata u Ukrajini izazvati krizu pa i sukobe na Zapadnom Balkanu. Sve to ne brine toliko predsjednika Hrvatske, koji osobno nije za uvođenje sankcija čelniku Srba u BiH. Milorad Dodik je sugovornik, kao i Aleksandar Vučić, poručio je Zoran Milanović. Naglasio je da je u interesu Hrvatske da Srbi i Srbija budu dio Zapada. Na Dodikove prijetnje odcjepljenjem Republike Srpske odgovorio je da svatko ima blesavih ideja. Sa sankcijama oprezno inače, dakle oprezno. Zna se kako se sankcije uvode, koji je zakonodavni mehanizam i ko treba tu odluku na kraju, koje je zakonodavno tijelo u Europskoj uniji da bi se uvele sankcije Miloradu Dodiku. Ne volim hajke. Obično ih predvode kukavice i oni koji se kad zagusti sakriju u prvu rupu. Dakle, Milorad Dodik je predstavnik srpskog naroda u Srbiji, koji tamo živi, koji će tamo ostati, i on je sugovornik kojeg poznamo i poznam. Strahujemo od onih koje ne poznam, posebno ako su dovedeni za ruku. Kao i Milorad prije 20 godina, pa se eto sad pretvorio u ovo što je sada. Nekima je čudovište, meni nije, meni je sugovornik. Ja mu neću uvojiti sankcije. Dobro, ali Milorad Dodik ima ideje o odcjepljenju Republike Srpske. Čujte, imam ja blesavih ideja kao i vi. Jedno su ideje, jedno je politička retorika, a drugo je ono što je stvarno realno i što se stvarno želi postići onim što se govori. Dok nema nasilja, a nema ga, niti ga ja vidim, to je za mene sugovornik. Čak i Vučić je sugovornik u ovakvoj situaciji. Kada Srbija treba odlučiti, a sad je vrijeme, da kažu gdje su. Podržavaju Rusiju, u redu, srpska posla. Međutim, Ukrajina ih nije nikada krivo pogledala. Osudili su napad na Beograd 99. godine. Nisu nikad priznali Kosovo. Kako su odnosi među ljudima i narodima čudni, kako nikad ne znaš gdje će te more izbaciti. Tako da Milorad Dodik je, neka se bavi pametnijim poslom. Ne. Dobro, inače, znači to, te njegove ideje ne doživljavate. Dakle, ta armija pozera, njegova ideja je ideja. Šta je ideja o trećem entitetu, recimo, u Bosni i Hercegovini? Čujete od dosta Hrvata, ali to je ideja koja vodi razbijanju Bosne i Hercegovine i njezinom pustošenju i pljačkanju, ili pregovarački dio pregovaračke taktike, pa ako hoćete i strategije, da se neka oteta prava koja honorira i podržava i ohrabruje baš taj Europski parlament i baš neke države sa sjevera, da se u tim pregovorima za Hrvate dobije ono što im je oteto. A da se Srbima ne uzima ono na što imaju pravo. Ja nisam glasao za Republiku Srpsku, niti je to moja ljubav, ali ona postoji, ona je činjenica, kao i Srbija, kao i Kosovo. Neka shvate da ga moraju priznati svi. I Ukrajina, neka prizna Kosovo i svi drugi koji ga nisu priznali. Ali to ne znači da to radim iz pakosti prema Srbiji, nego zato što Srbiju i srpski narod ja želim vidjeti kao hrvatski predsjednik države i hrvatske države ovdje na zapadu. Koliko god je zapad bio smušen i dekadentan, a Boga mi jeste.
Eto, čuli smo od hrvatskog predsjednika da je Zapad smušen i dekadentan, ali da tamo ipak je bolje biti. A Srbija ne može sjediti na dvije stolice. Bosna i Hercegovina je vuč krumpir. Jasno je da Republika Srpska podržava Rusiju. To je pak rekla potpredsjednica Europske komisije za demokraciju Dubravka Šuica u intervju našem Igoru Bobiću u Strasburu. Jasno je poručila zemljama koje žele članstvo u Europskoj uniji kako ne mogu ostati nesvrstane. Bosna i Hercegovina je zapravo vrući krumpir, ako mogu tako reći, i radimo na tome da se tenzije smanje u Bosni i Hercegovini, da se taj izborni zakon konačno donese i da i Hrvati budu jednakopravni i de facto, i de jure i de facto. Je li dio te priče o stišavanju tenzija i sprečavanja da se prelije ova kriza i na Zapadni Balkan, o čemu su nešto govorili visoki predstavnici bivši u svom apelu, baš u evropskim institucijama i pojačanje snaga EUFOR-a tamo koje vrše vježbe? Pa svakako da treba situaciju smiriti i da ne vjerujem da će se preliti situacija na Zapadni Balkan. Vjerujem da ima toliko razboritosti i kod lidera da se to neće dogoditi, iako je utjecaj evidentan Rusije u području, u jednom dijelu Bosne i Hercegovine, tu mislim na Republiku Srpsku. Ne samo tamo, evo sad raspravljaju ovdje zastupnici o ovom vanjskom uplitanju demokracije, pa smatraju da Rusija djeluje i u Crnoj Gori, i u Srbiji, i u Bosni i Hercegovini. Znate da je djelovala Rusija u izborima u Crnoj Gori, to je već bilo poznato. Međutim, mi smo ipak, moram priznati, ponekad bili malo naivni. Nismo vjerovali da će takav intenzitet zauzeti ova invazija koja se dogodila na Ukrajinu. I ne vjerujem da će sada, ipak imamo sredstva i borba protiv dezinformacija je evidentna. Imamo puno alata i na strani Europske unije. U Europskom parlamentu na rezoluciji pozvali su Srbiju da se odredi, što je ona učinila glasajući u UN-u. Kako vi u komisiji gledate na ovo da su oni tamo praktički podržali tu rezoluciju koja suđuje agresiju i kažu poštuju teritorijalni integritet Ukrajine, ali ne idu za ovim sankcijama koje su sve zemlje Europske unije i kandidatkinje. Ne može se sjedati na dvije stolice. To je ono što Rusija trenutno radi, što Srbija trenutno radi. Činjenica je da su to napravili u samom vijeću sigurnosti, ali svakako bi morali podržati sankcije po mom mišljenju. U protivnom, nisam sigurna da su na dobrom europskom putu. Dobro, može li to ugroziti taj njihov europski put u smislu da se zamrzne pregovori? Nisam sigurna da su na najboljem putu, ali dakle vidjet ćemo kako će se... Znači nije dovoljno ovo što su osudili, sigurno nego trebaju krenuti za sankcijama? Sigurno nije dovoljno. Nema više prostora za biti nesvrstan. Ti prostori, to vrijeme je iza nas. Dakle, sad se moramo svi svrstati i znati ko je na strani, pozitivnoj strani povijesti, a tko je na negativnoj. To je ono što se očekuje i od Srbije i od njezinog vodstva. Hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu Tonino Picula iz SDP-a iskazuje umjereni optimizam kad je riječ o BiH. Smatra da bi upravo rat u Ukrajini mogao potaknuti političare da se dogovore. Čini mi se po zadnjim informacijama koje je priman ta jedna vrsta diplomatskog intenziteta koji će dosegnuti vrhunac idućeg tjedna u Briselu kada bi doista trebali svi relevantni političari sudjelovati na radu vanjsko-političkog odbora Europskog parlamenta, tendira na kraju krajeva da se možda i pronađe neka vrsta dogovora. Dakle, mogao bi ovaj rat, ova agresija zapravo ubrzati stvari u Bosni i Hercegovini što se tiče izbornog zakona i ostalih stvari, jel? Pa ne znam što bi moglo biti bolji katalizator zapravo od ovog užasa kojeg imamo priliku gledati sada već 13. dan u Ukrajini. Naprosto, svi smo naprosto svjesni koliko je mir, koliko su sigurnost i suradnja među državama zapravo od ključne važnosti kada je riječ o nekakvoj budućnosti cijelog našeg kontinenta. I dobro je da se otvaraju neka tabu pitanja, neke tabu teme o tome zapravo kako Europsku uniju učiniti sigurnijom. A sigurnija Europska unija nije moguća bez da se učini sigurnijom i ono područje koje se neposredno uz nju nalazi. Zapadni Balkan je sigurno upravo takvo susjedstvo Europske unije koje je dugo vremena bilo negdje izvan fokusa zapravo onoga o čemu se razgovaralo u Briselu, ali upravo ovi događaji u Ukrajini zapravo govore da je sigurnost nedjeljiva, da smo sigurni samo toliko ukoliko su i naši susjedi stabilni i sigurni. Danas je u Europskom parlamentu vodila se rasprava o stanju u Bosni i Hercegovini. Čuli su se pozivi nekih zastupnika da se uvedu sankcije Miloradu Dodiku. A iz Sarajeva se putem Skype-a sada u naš program uključuje politička analitičarka Ivana Marić.
Dobrodošli. Idemo najprije prokomentirati ovo povećanje broja vojnika EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, kao što su sami naveli mjeru opreza nakon izbijanja rata u Ukrajini, te vojne vježbe, evo, prelete francuskih zrakoplova Rafale. Kako se to doživljava u političkoj javnosti u BiH? Pa evo, prije svega dobro večer svim vašim gledateljima, i neobična je onako reakcija građana na to, jer do po izbijanju rata, u stvari invazije Rusije na Ukrajinu, građani Bosne i Hercegovine su bili poprilično preplašeni. I razlog tome je u stvari zato što već kod nas je prije par mjeseci počelo zastrašivanje ratom kao dio predizborne kampanje nacionalnih stranaka, tako da je ovo došlo kao još vrhunac, nije tek sada počelo, već traje već nekoliko mjeseci. Zbog toga su građani i željeli i nekako su prizivali i NATO zašto ne pokaže veću prisutnost u Bosni i Hercegovini, to jest EUFOR, Evropska vojska. Tako da i sada kada su došli u Bosnu i Hercegovinu, sada su svi onako isprepadan kao pa zašto vojska sada šeta u punoj ratnoj spremi po gradovima, posebno u Sarajevu. Međutim, mislim da je to dobro, da je to dobar znak da se pokaže prisutnost, da iako Bosna i Hercegovina nije članica NATO saveza još uvijek, baš zahvaljujući Dodiku i Republici Srpskoj protivljenju toga, dobro je da se primijeti da nismo sami, da Bosna i Hercegovina nije sama u ovome i da postoje snage, vojne snage Evropske unije koje su tu da štite i Bosnu i Hercegovini i njene građane, ali tu ne mislim od nekoga sa strane, već upravo od unutar Bosne i Hercegovine, za slučaj da Dodik ili neko od njemu blizak bi pokušao na neki način da uznemiri javnost. Tu ne mislim da postoji ikakva mogućnost rata u Bosni i Hercegovini, već jednostavno Bosnom i Hercegovinom vladaju korumpirani političari, čiji jedini način da dobijaju izbore je podizanje nacionalnih tenzija, ali oni znaju do koje granice smiju ići. Tako da jednostavno ovi prisustvo vojske EUFOR-a je dobro za građane, a posebno je dobro da pokaže i Dodiku i njegovim kadrom da ne smiju čak više ni da se šale na taj način. I vidjeli smo danas i reakciju Dodika da je već se unervozio zbog toga. Da, e pa kad smo kod Dodika, on je odbio izjavu predsjedništva kojom se osuđuje ruska agresija, poručivši da je to udar na ustav i državu. Mogli smo čuti da ukrajinsku vojsku naziva naoružanom bandom. Mislite li, i nitko zapravo ne zna još što je u tom dogovoru njega i Putina iz prosinca koji se spominje, za koji mu je Lavrov rekao da ga treba aktivirati. Mislite li zapravo da, evo sami ste rekli, neće biti rata, ali da bi Dodik mogao zaoštriti na način da ide u proglašenje nezavisnosti Republike Srpske? Neće, on zna da to ne smije i da prema tome da to ne stoji u Ustavu. On nema prema Ustavu Bosne i Hercegovine, on nema mogućnost proglašenja nezavisnosti, to bi značilo proglašenje rata jednostavno unutar Bosne i Hercegovine. On je mudar političar, a nažalost je i dosta korumpiran, umješan je u brojne afere i jednostavno je sada satjeran u ćošak. On ne smije okrenuti leđa Rusiji, jer je to još jedina strana na koja mu drži otvorena vrata, i Srbija i Rusija. Evo čega i Srbija sada na neki način ostavila samog, pošto su podržali UN rezoluciju o osudi Rusije, a Bosna i Hercegovina je također podržala, ali se on protivio i rekao da to nije bilo uz njegovu saglasnost. On nema drugi izbor, njemu Zapad prijeti sa svih strana, i to ne zbog bilo kakvog nacionalizma, radikalizma, već isključivo zbog korupcije. On je na crnoj listi američke administracije zbog korupcije. Njemu i iz Evropske unije prvenstveno prijeti sankcije zbog korupcije, i to je jako bitno naglasiti. I kada ste vi okruženi takvim optužbama, vi onda tražite bilo kakvog saveznika, vi tražite neki izlaz. Izlaz u Bosni i Hercegovini najlakše je u podizanju nacionalnih tenzija, i ne postoji, ja mislim, toliko bliska suradnja između njega i Rusije, ali on dobro manipuliše sa onom malo što ima, pa evo i taj telefonski poziv prema Lavrovu, pa taj neki sastanak sa Putinom. Jednostavno mislim da ne može on njima poslužiti kao što bi se nadali, jer jednostavno Bosna i Hercegovina više nije pogodno tlo. Zato mi smo okruženi NATO državama, jednostavno nemoguće da se bilo šta promijeni. I ono što je jako bitno i što je velika razlika u odnosu na dešavanja
s početka 90. godina prošlog vijeka i to što se tada smatralo da je to unutrašnji sukob i što su i ove Dodikove i nekako ponašanje i Čovićeve blokade, smatra se da je to unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine. Međutim, izbijanjem rata, to je s invazijom Rusije na Ukrajinu, to je postalo pitanje prepucavanja između Rusije i Zapada. I zbog toga i jeste veća prisutnost sada međunarodnih snaga u Bosni i Hercegovini, jer to više nije neko unutrašnje pitanje Bosne i Hercegovine, već je to obilježavanje terena, da Zapad obilježi teren Bosne i Hercegovine, da ga ne prepusti Rusiji. A kako ocjenjujete poziciju Dragana Čovića prema Rusiji? On je invaziju na Ukrajinu osudio zapravo samo u priopćenju koje je nakon njihovog sastanka izdao hrvatski premijer Plenković, dok je HDZ BiH u parlamentu Bosne i Hercegovine ostao suzdržan u glasanju o toj osudi. Pa to je jednostavno, Dragan Čović se polako počinje otkrivati i ja se nadam da će i hrvatska javnost to uskoro vidjeti, da jednostavno se ne bori toliko za Hrvate u Bosni i Hercegovini, samo za sebe. On je u sličnoj situaciji kao i Dodik. Svi smo okrenuli leđa, vidjeli smo da nije uspio ni i ovo glasanje u Evropskom parlamentu protiv sankcija Dodiku. HDZ se svrstao nekako na stranu svih ostalih radikalnih stranaka i vidimo da Dragan Čović počinje da košta i HDZ Hrvatske, a i Hrvate u Bosni i Hercegovini. To nije samo ponašanje Dragana Čovića, već vidimo i ostalih HDZ dužnosnika koji izbjegavaju da kažu da je to rat, da je to invazija Rusije na Ukrajinu, to se naziva neki sukob ili ne znam kakve, već pokušavaju naći način samo da ne bi osudili Rusiju. Jednostavno i Draganu Čoviću je jedna od strana koja mu pruža podršku Rusija, jer mu je Zapad okrenuo leđa zbog njegove politike, a isto tako zbog nekih sumnjivih poslova sa kojima ih ga dovode u vezu. I ovo je sada prekretnica, kao što su prethodnici u vašim izjavama rekli, ovo nije vrijeme neutralnih, više nema nesvrstanih, mora se opredijeliti, oni se nerado opredjeljuju. Vidjeli smo da je Dragan Čović tek nakon sastanka sa Plenkovićem jasno osudio Rusiju i to nazvao pravim imenom. Dodik se tu onako ko leba, on iako iznosi takve stvari za Ukrajinu, ipak odvaja i financijsku i drugu pomoć za Ukrajinu i nudi pomoć izbjeglicama. Tako da su sada u situaciju kada bi njih obojica rado nazvali to pravim imenom i nazvali agresija Rusije na Ukrajinu, međutim ne smije, jer je to jedina strana koja im drži otvorena vrata. Evo, čuli smo izjavu Tonina Picula, inače nekadašnjeg i ministra vanjskih poslova Hrvatske, da prema njegovim izvorima može idućeg tjedna u Briselu doći do približavanja pa i dogovora političara iz BiH upravo zbog rata u Ukrajini. Može li ovo sve skupa pomoći da se, evo, hrvatske i bošnjačke stranke dogovore o izmjenama izbornog zakona? Teško da će se one dogovoriti oko izbornog zakona, ali ova situacija, nažalost, evo kakva je drastična, bi mogla da bude pozitivna za Bosnu i Hercegovinu, upravo iz razloga koji sam navela, zato što to više nije samo neki mali sukobi, neke kao trzavice u Bosni i Hercegovini. Ovo je dobilo međunarodni nekako karakter u kontekstu sada borbe između dva pola se posmatra Bosna i Hercegovina i zbog toga će i pritisak i međunarodne javnosti biti jači. I ono što je dobro je to da su se vodeći nacionalni političari dosta prepali, jer su i oni shvatili da se to više neće tek tako tolerisati, da će biti reakcije i brže i radikalnije i vjerovatno da će postići neke dogovore. Sada baš konkretno oko izbornog zakona nisam sigurna, jer to Draganu Čoviću prvenstveno ne odgovara, jer ako se dogovori oko izbornog zakona, ako HDZ bude imao garantirano mjesto u člana predsjedništva, onda mora da radi izbornu kampanju. Ovako Čović ima i HDZ Bosne i Hercegovine imaju dobijenu kampanju sa Željkom Komšićem kao kandidatom, a ostvarit će nevjerovatan rezultat na svim ostalim područjima i to u domovima naroda, gdje u stvari najvažnije su mjesta, gdje i sada ima HDZ dvotrećinsku moć koju nema ni jedna druga stranka. Tako da je ovdje pitanje izbornog zakona i pitanje Dragana Čovića i HDZ-a Bosne i Hercegovine, a ne toliko bošnjačke strane koja i nudi više opcija, međutim uvijek naiđe na otpor. I što se približavamo izborima, u 10. mjesecu ove godine u Bosni i Hercegovini su izbori i sve stranke sada prvenstveno gledaju na osnovu toga. I ovo pitanje da i sada inicijative da se Bosna i Hercegovina primi u Evropsku uniju, mislim da to nije dobro. Treba možda pogledati za prijem Bosne i Hercegovine u NATO,
ali ne primati Bosnu i Hercegovinu ispuni osnovne uvjete, a to je ono na čemu što oni blokiraju najviše upravo nacionalne stranke SDA, HDZ i SNSD, to je borba protiv korupcije, jer je to njima nekako najteže pada, jer znaju da će oni podnijeti najveće žrtve. Dobro, ulazak u NATO je nemoguć dok god ga Dodik blokira, no predsjedatelj predsjedništva BiH Komšić danas je zatražio kandidatski status Bosne i Hercegovine za članstvo u Europskoj uniji, pa je li to samo simboličan čin? Jeste, jer i Željko Komšić nema nikakve rezultate, znači oni svi sada samo gledaju za izbore. Mislim da je to jako bezobrazan čin od strane BiH političara, zato što za 3 godine od kad je Evropska unija dala 14 uvjeta za prijem u Evropsku uniju nisu ispunili ni jedan. Či jednostavno ne žele da ispune ni jedan uvjet, prvo zato što je osnovni uvjet koji bi morali ispuniti pravna država, borba protiv korupcije i druge stvari iz kojih oni izvlače moć. I jednostavno to sada se zloupotrebljava situacija u Ukrajini da bi Bosna i Hercegovina ušla u Evropsku uniju bez da ispuni uvjete, a posebno te uvjete koji se odnose na korupciju, nepotizam, zloupotrebe položaja i neovisno pravosuđe, reforma pravosuđa. Bosna i Hercegovina neće dobiti ništa ako uđe u Evropsku uniju sa ovako korumpiranim političarima i posebno ako se to desi prije izbora, sada u 10. mjesecu, kada će oni to predstaviti kao neki svoj veliki uspjeh, iako za to nisu ništa uradili. Tako da bi to bilo kontraproduktivno, jer ne bismo ništa dobili ako pravni sistem nije usklađen sa Evropskom unijom, ako nema hapšenja korumpiranih političara i jednostavno svega ostalog. A kažem, druga je pitanje sa NATO-om, bilo bi dobro, ali evo mi imamo EUFOR, vojne snage EU u Bosni i Hercegovini, i tako da čak ni to nije toliko neophodno jer postoji već prisutnost NATO-a i mislim da ne treba pomagati vodećim nacionalnim strankama da dobiju izbore u 10. mjesecu i onda nastave blokade. Ivana, hvala na ovoj analizi. Uživo iz Sarajeva, bila ovo Ivana Marić. Pratimo i dalje rat u Ukrajini. Ostanite s nama. Posebnu emisiju nastavljamo nakon reklama. Raste međunarodni pritisak na Rusiju. Amerika je zabranila uvoz ruske nafte, a Europska unija, odnosno Europska komisija, predstavila je danas plan prema kojim bi ovisnost Europe o ruskom plinu trebala biti smanjena za 2/3 do kraja ove godine, a potpuno će se prekinuti do 2030. godine. I dok ruski projektili iz zraka gađaju što civile, što strateške pozicije poput ovih zaliha nafte u Žitomiru, ukrajinski predsjednik danima već zaziva no-fly zonu i sve glasnije i oštrije proziva Zapad. Krivnja je na okupatorima, ali odgovornost je na onima negdje na zapadu u kabinetima koji ne mogu odobriti očito potrebnu odluku. Oni koji do sada nisu osigurali ukrajinsko nebo od ruskih ubojica, koji nisu spasali naše gradove od zračnih napada, bombi, raketa, iako to mogu. Ne, još uvijek je odgovor koji se šalje Ukrajini na tu temu. Strahuje se od trećeg nuklearnog svjetskog rata. Mogućnost da Poljska pošalje svoje MIG-ove 29, a koje se nadomjeste drugima, još nije realizirana. Iako se o tome već razgovara danima. Ja bih podržao Poljsku kakvu god odluku da donesu, poslati ili ne poslati. Znate, ta je zemlja na granici s Rusijom i Ukrajinom i oni će osjetiti direktne posljedice i mi bismo štitili Poljsku, pomoći ćemo im s čim god da trebaju, ali ako tako odluče, to mora biti njihov izbor. NATO članicama se pa garantira sigurnost. Branit će se svaki centimetar, poruka je to koju u europskoj turneji šalje američki državni tajnik Blinken koji je dan proveo u Estoniji. Kako se ova kriza nastavlja, želimo osigurati da su energenti široko dostupni. Istovremeno imamo ne samo priliku, već i imperativ da se mnoge europske zemlje odmaknu od ovisnosti ruske energije budući da ju Rusija koristi kao oružje. Američka računica potpuno je drukčija od one europske, pa je američki predsjednik prelomio i uveo zabranu uvoza
uvoza energenata iz Rusije. No Evropa, koja uvozi oko 45% plina, takav embargo teško bi podnijela, ističe Njemačka, koja je među najovisnijima. Ovdje nije stvar o promjeni ponašanja, kao primjerice gašenju svjetla nešto ranije na večer, nego bismo imali propale poslove, nezaposlenost. Možete to prihvatiti i reći, mir je toga vrijedan, ali onda se toga treba držati. Ne govorimo o 3 dana ili 3 tjedna, nego 3 godine. Ako niste spremni na to, onda treba biti oprezan. Ne mislim da bi to trebali napraviti olako. I u ovom trenutku ne vidim načina koji bismo kompenzirali nestašice nafte i posebno nestašicu plina. Zabrana uvoza ruskog plina u Europi u ovom trenutku ne dolazi u obzir, ali je Europska komisija ubrzala svoje planove za smanjenje ovisnosti o Rusima. Do kraja godine možemo zamijeniti 100 milijardi kubika plina uvezenih iz Rusije, što je 2/3 onoga što uvezemo iz Rusije, i to će smanjiti našu ovisnost i dati nam više prostora za manevar. Ruske prozivke Zapadu odavno su poslane, a sada uz analizu da bi embargo mogao podići cijenu barela na $300, stiže i prijetnja da bi mogli zavrnuti pipu Sjevernog toka 1, glavnog plinovoda do Njemačke, odnosno Europe. No na Međunarodni dan žena ruski predsjednik nije govorio o tome, nego se obratio Ruskinjama. Razumijem da ste zabrinuti za svoje voljene. Možete biti ponosni na njih, kao što i cijela zemlja ponosna na njih. Također, cijela zemlja je zabrinuta za njih. Naglašavam da vojnici i ročnici ne sudjeluju u vojnim operacijama i neće sudjelovati u njima. Dodatnog poziva rezervistima neće biti. Vojne zadatke izvršavaju samo vojni profesionalci. A ti ruski vojnici dogovoru unatoč gađali su civile u pokušaju evakuacije. Opet. A 3 runde pregovora do sad su propale. 4. se očekuje za 2 dana, ovoga puta na razini ministara vanjskih poslova u Turskoj. Vanja Kranic, N1. Sjedinjene Države dakle zabranile su u potpunosti uvoz ruske nafte. Iako Amerika ima dovoljno svoje nafte, američki predsjednik Biden poručio je da će svi osjetiti posljedice. To će zadati još jedan snažan udarac Putinovom ratnom stroju. Ovaj potez ima potporu obiju stranaka, ali građana SAD-a. Ne želimo biti oni koji će subvencionirati Putinov rat. Ovu smo odluku donijeli u konzultacijama s našim partnerima, osobito s Europom. Jer mi želimo da se sve članice NATO-a i EU-a ujedine. Treba shvatiti da mnogi od naših europskih partnera nisu u poziciji da nam se pridruže. SAD proizvodi više nafte nego sve europske zemlje zajedno. Mi smo zapravo neto izvoznik energenata, najveći neto izvoznik, stoga sada surađujemo sa našim partnerima u Europi da smanjimo njihovu ovisnost o ruskoj energiji Putina. Ovime želimo doprinijeti dodatnu bol Putinu. No, ja sam bio iskren prema američkom narodu od početka. Rekao sam da će obrana slobode imati cijenu i za nas ovdje u SAD-u. Putinov rat već nanosi štetu američkim obiteljima na benzinskim crpkama. Dakle, od početka rata cijena goriva je porasla za 75% i ta će se cijena i nastaviti povećavati. Mi koordiniramo sa našim partnerima i oslobađamo 60 milijuna barela iz naših rezervi. A pola od toga, 30 milijardi, dolazi iz SAD-a. Moramo transformirati našu energiju, moramo transformirati našu ekonomiju i pomoći našim građanima da troše manje energije, da troše više zelene energije, i to će značiti da se nitko više neće morati brinuti oko cijena goriva na benzinskim crpkama. I tada Putin više neće moći koristiti fosilna goriva protiv drugih država, a Amerika će postati svjetski lider u pogledu zelenih tehnologija i zelene energije. I to je cilj kojem treba težiti. U posljednja 2 tjedna Ukrajinci su nadahnuli svijet, i to doslovno, sa svojom hrabrošću, domoljubljem, svojim odlučnim prkosom da budu slobodni.
A u poziciji Njemačke, čije gospodarstvo ovisi o ruskom plinu i koja je zbog sankcija zaustavila gotovo dovršeni projekt plinovoda Sjeverni tok 2, u našem programu govorio je novinar Deutsche Welle-a Srećko Matić. Kancelar Scholz jučer je poručio, odnosno ili ako se ne znam prekjučer navečer, da ne može biti razgovora o prekidu kupovine ruskog plina jer nema funkcioniranja Europe bez toga. Treba li stoga iščitavati da je izložen ozbiljnom pritisku da to ipak napravi? Pa on je naravno izložen pritisku ne samo ovih posljednjih dana, već zapravo od samog početka ove krize, a na koncu onda i eskalacije koja se pretočila u otvoreni rat i razaranje Ukrajine. Sjetimo se samo nekih određenih stvari oko kojima Njemci zapravo nisu htjeli ni razmišljati, niti spominjati javno, a pogotovo ne kancelar Scholz, recimo sudbina plinovoda Sjeverni tok 2, naoružavanje Bundeswera, slanje oružja u Ukrajinu. To su sve stvari domagoj koje Njemci zapravo nisu odlučili, nisu pristali na njih tek tako na temelju svoje praktički, nazovimo to podnostavljeno, slobodne volje, već jednim dijelom naravno pod pritiskom i dojmom onoga što se događa u Ukrajini, a s druge strane pod pritiskom partnerskih zemalja. I sada isto tako vidimo i veliki pritisak na Njemačku da se priključi i još većim sankcijama, da se zapravo uvede embargo na uvoz energenata iz Rusije. Recimo, Amerikanci to dosta zagovaraju i čak to dijelom i najavljuju, no za razliku od Amerike, Njemačka je ovisna praktički o ruskim energentima, ne samo o plinu, već i o nafti. Često govorimo o plinu, ali zaboravljamo zapravo naftu. Plin Rusima omogućava određeni veliki politički utjecaj, ali na temelju nafte jako puno zarađuju sa Evropljanima, pogotovo i s Njemcima. Svaki dan praktički iz Njemačke, odnosno Evropske unije, u smjeru Rusije ode 200 milijuna eura za energente koji dolaze iz Rusije. Rusije protiv koje su prije nekoliko dana uvedene dosta snažne i velike sankcije. Međutim, Scholz naravno ne može voditi računa samo o tome što kažu partneri, on mora voditi računa i o tome što kažu Njemci, što kaže njemačka privreda, i mora kao kancelar voditi računa o tome da, na što je upozorio zapravo i ministar gospodarstva, ne dođe do socijalnih nemira, a ta opasnost je prilično velika. Mislim da čak i mnogi Njemci ne znaju zapravo o čemu se radi. Ja sam ovih dana razgovarao i sa nekoliko poduzetnika. Danas sam isto dobio neke nove poruke koje zapravo upućuju na zaključak da je situacija itekako kritična, da se u firmama njemačkim već sad rade i prakticiraju scenariji za slučaj da ne bude energije. Od konkretnih stvari, recimo, baš sam danas dobio jednu zanimljivu poruku, rekao mi je čovjek da u njihovim uredima priključili su zapravo sve najvažnije kompjutere na jedan eksterni izvor energije ukoliko nestane struje, da mogu jednostavno idućih nekoliko sati prebroditi i raditi stvari koje su esencijalne za njihov biznis. Koji je najcrnji scenarij za Njemačku u slučaju doista da dođe do prekida dotoka ruskog plina? Pa najcrnji scenarij zapravo i nije tako crn, kako smo evo baš i danas doznali iz analize znanstvenika, odnosno stručnjaka iz Njemačke akademije Leopoldina, najstarije Njemačke akademije. Oni su napravili ad hoc analizu. Oni su jednostavno pošli od pretpostavke što bi se dogodilo da danas ovaj trenutak jednostavno Rusija prestane slati i isporučivati energente. Znači, stvar koja se zapravo nije dogodila ni za vrijeme najhladnijih dana hladnog rata domagoj. Uvijek su čak i u tim najcrnjim danima kada su bile najveće tenzije, Rusi uvijek isporučivali pouzdano onu količinu koja je bila dogovorena, i to je zapravo bio jedan od argumenata i njemačkih vlasti proteklih godina, uključujući i Angelu Merkel, da se s Rusima mora ostati u dijalogu bez obzira koliko se razlikuju mišljenja. Po mišljenju, znači, tih stručnjaka iz Akademije Leopoldine, Njemačka bi mogla pregurati nekako čak i iduću zimu bez, recimo, ruskog plina, ali po njihovom proračunu to bi se moglo dogoditi samo u slučaju da se ispune 4 uvjeta, a ta 4 uvjeta su da vlada pod hitnom počne kupovati, recimo, tekući plin, raspoloživi tekući plin na svjetskim tržištima, da pod hitno počne puniti rezervoare, spremnike za iduću zimu, da se pojačano počne eksploatirati ugljen. I četvrti preduvjet domagoj, a on mi se nekako čini pomalo hazarderski i dosta neizvjestan, njihova pretpostavka je da je Njemačka mogla pregurati, ali pod uvjetom da iduća zima ne bude hladna. Toliko o energetskoj krizi zbog ruskog rata u Ukrajini. Vraćamo se sada današnjoj situaciji na terenu. U 13 dana rata Ukrajinu je napustilo više od 2 milijuna ljudi. Poljska je očekivano apsolutni rekorder po broju izbjeglica iz Ukrajine. Situaciju na granici i danas je pratila naša reporterka Tina Jelindizdar.
Za nekoliko trenutaka izbjeglice koje su jučer stigle iz Ukrajine ovdje na prihvatni punkt Pšemišel krenut će za Krakov. To je jedan u nizu gradova u Poljskoj u kojem se nalaze prihvatni centri za izbjeglice koje zapravo svaki dan u sve većem broju ulaze u Poljsku zaključno sa jučerašnjim danom i to u 15 sati. Dakle, u Poljsku je ušlo 1,2 miliona izbjeglica, odnosno 141 hiljada izbjeglica. Prešla je nekoliko graničnih prijelaza. Ovaj najfrekventniji granični prijelaz Medika. Mi se nalazimo neki 15 kilometara udaljeni od tog prijelaza. Dakle, ljudi ovdje prenoće u ovom improviziranom centru. Nakon toga odlaze dalje. Mnogo je tu autobusa. Iza mojih leđa vidite i autobusi za gradove u Poljskoj. No, sada dolaze iz ostalih evropskih zemalja. Vidjeli smo tu i Njemačku. Nekoliko autobusa je stiglo iz Hrvatske koji će navodno prevesti izbjeglice do Koprivnice, a također, kako su nam kazali, stižu autobusi iz Francuske. Poljska je ranije kazala kako može primiti do milion izbjeglica i da su to kapaciteti koje ova zemlja sada popunila i sada izbjeglice kreću prema ostalim europskim destinacijama. Njihove priče koje smo i danas zabilježili jednako su tužne i potresne. Strah. Strah i užas, užasan rat. Želimo da se sve ovo što prije završi i da se vratimo, da ne napuštamo svoje gradove, svoje kuće, svoje porodice. Želimo mir. Idem u Varšavu kod prijatelja. Želim da se vratim kući što prije. Muž, dva sina i mama, oni su ostali u Ukrajini. Vasilkiv. Na dani čas tam bile obstrili. Došli smo iz Kijevske oblasti, grad Vasiljkiv. Stalno granatiraju jer u našem gradu je aerodrom kojeg Rusi žele uzeti. Pucali su po kasarni, po koleđu gdje djeca studiraju. Puno je pogođenih kuća i zato smo sve napustili. Jučer smo saznali za naše poznanike, mamu i kćerku koje su strijeljane. Došla sam u Poljsku i dalje sam u komi, ali imam malu djecu i moram o tome razmišljati. I zato ne smijemo pasti. Put je bio veoma težak. Inače, poljska vlada sinoć je donijela zakon kojim se definira status izbjeglice u Poljskoj. Zato, dakle, zbog toga će biti formiran fond u iznosu od 1,75 milijardi dolara. Uz ostalo, kroz ovaj zakon definiran je ta zaštita izbjeglice u smislu socijalne i zdravstvene zaštite, ali s druge strane, dakle, oni će imati pravo na određene naknade novčane kao i osobe koji ih smještaju. Također, ovdje se predviđa i mogućnost zapošljavanja, ali i nastavka obrazovanja za školarce. Ovaj paket, kako sam kazala, vrijedan je 1,75 milijardi dolara, a kako jučer u obraćanju novinarima istakao poljski premijer, dakle, sve ćemo učiniti da pomognemo našim prijateljima, našim susjedima, no s druge strane, ljudi u Ukrajini ne vode rat samo za Ukrajinu, nego vode rat za Europu, kako je kazao, za evropske vrijednosti, slobodu. Tina Elin Dizdar, N1 Poljska. Ne slažu se svi u Rusiji sa Putinovim ratom u Ukrajini. Sve je više prosvjeda diljem ruskih gradova, iako ih policija uhićuje i drži u pritvoru i po nekoliko dana, a kazne su visoke. Evo, dobili smo večeras i snimke prosvjeda iz Putinovog rodnog grada, Sankt Petersburga. Что вы делаете?
Dakle, tako su uhićeni prosvjednici u Sankt Petersburgu. A sve više svjedočenja rodbine ruskih vojnika o tome kako njihovi sinovi nisu imali pojma da idu ratovati Ukrajinu. Često mladi i slabo plaćeni preko noći su se umjesto na najavljenoj vojnoj vježbi u Bjelorusiji ili na zapadu Rusije zategli u invaziji na susjednu i bratsku Ukrajinu. Podsjetimo, Rusija je prije nekoliko dana potvrdila da je u Ukrajini poginulo 500 ruskih vojnika, no taj broj vjerojatno puno veći. Predsjednik Zelenski danas tvrdi da je poginulo čak 10.000 ruskih vojnika, no američke obavještajne službe izašle su s procjenom od 2 do 4.000 poginulih Rusa. Ukrajinske vlasti otvorile su posebne telefonske linije na kojima obitelji ruskih vojnika mogu pokušati saznati što se s njima događa. CNN-ov reporter Alex Marquardt razgovarao je s Ukrajincima koji rade na jednoj takvoj liniji. Алло, здравствуйте. У вас же можно знать, да, человек жив или нет? Здравствуйте. У вас, случайно, нет информации о моем муже? Извините за беспокойство, пожалуйста. Я вас беспокою по поводу брата. These are the voices of Russians. Parents, wives, siblings, desperately searching for answers. Calling to find information, anything, on Russian soldiers they've lost contact with who are fighting in Ukraine, who may be wounded, captured, or even killed. Он выходил с вами на связь. 23-го, когда пересекал границу. И все. Он сказал вам, куда он едет? Сказал, что в сторону Киева. This Russian wife, like many others, has turned to an unlikely source for help, the Ukrainians. In a Ukrainian government building, Christina, which is her alias, is in charge of a hotline called Come Back from Ukraine Alive, which Ukraine's Interior Ministry says has gotten over 6,000 calls. Christina asked that we don't show her face. Your country is being invaded, but you also feel the need to help these Russian families. Why? А ми зі своєї сторони, во-первых, поможем найти тех родственников, которые оказались обманутыми и оказались в нашей стране, даже не зная о том, куда они едут и зачем они едут. И во-вторых, мы поможем, ну, по большому счету, поможем остановить войну. Не знают, что на самом деле происходит в Украине. И вторая цель этой горячей линии – донести правду. Она живет в Украине. The Russian relatives who have called this hotline say they haven't heard from their soldiers since the invasion. The hotline, which Russian families have found on social media or through word of mouth, gave CNN exclusive recordings of a number of the calls. Да. What are some of the calls that stick out to you, that you remember the most? Звонил отец. It's okay. Он говорит, наших детей используют как пушечное мясо. Политики, большие люди играют в свои игры, решают свои вопросы, а наши дети должны умирать. These are the notes from one of the calls, and in fact, this call came from the United States, the relative of a young Russian soldier trying to find him. She told the Ukrainians that his parents are no longer alive, that the grandmother in Russia is quite sick. We have his birthday, he's just 23 years old, and he was last known to be in Crimea right before the invasion. Now, the Ukrainians don't have any information on him, but if they do find him or get some information, they can then call his aunt back in the United States. Data from the hotline shows thousands of calls, not just from all across Russia, but also from Europe and the United States. Hello, is this Marat? Yes, it is. We got through to three relatives in the United States of Russian soldiers believed to be in Ukraine who called the hotline, including a relative in Virginia of one who also found the soldier's ID and photos on a channel of the social media app Telegram, also dedicated to finding the whereabouts of Russian soldiers. We do realize that all the signs are pointing to that is most likely fields killed in action, but still trying to locate information. Where is the body that could be potentially found? Maybe, hopefully,
is alive. Is the Russian Ministry of Defense telling anything to the family? Family is trying to not get contacted by anybody just because everyone is so scared in Russia. Everyone is scared to talk. Everyone is afraid of law enforcement agencies tracking them. Marina told us her cousin's parents have had no contact with him, no information on whereabouts or on his condition. Are they being told anything? No, they called, like they tried to find him, but like no one is answering. Is that why you called this Ukrainian hotline? Yeah, that's why I tried to call, yes. Did you get any information? Nope, nothing. I was, you know, hoping that he is like maybe like in a prison or something like that, you know, that he's still alive. The vast majority of the calls do not result in immediate information for the families. Back in Kyiv, Christina makes clear that the call center isn't just designed to offer answers, but to galvanize Russians against the war. Чим на более широкую аудиторію ми зможемо розпространити правдиву інформацію об Україні, тим більше людей будуть виходити з протестами і з требуваннями остановити кровопролиття. Sympathy for families, but also one more way to try to undermine the Russian war effort as Ukraine fights for its very existence. Alex Marquardt, CNN, Kyiv. Na kraju prođimo još jednom po naslovnicama nekih medijskih portala. Na našem N1 Info možete pročitati da je Mariupolj okružen, vojska se približava Kijevu, a Rusi najavljuju novi prekid vatre. Indeks HR ističe, Poljska daje migove SAD-u, oni će ih dati Ukrajini. Rusija objavila primirje, a Pentagon da novi ruski konvoj napreduje prema Kijevu, o čemu smo govorili i u emisiji. Jutarnji list, prekretnica na pomolu, Poljaci šalju migove 29 SAD-u, a oni će ih proslijediti Ukrajini s upitnikom. Dakle, još nije potvrđena vijest. Večernji list također piše prema Kijevu ide novi ruski konvoj. Putinova osveta, napravite mi popis svega što ćemo zabraniti za uvoz i izvoz. Pogledajmo još jednom CNN, Zelenski, whatever the cost, Ukraine will fight. Pod bilo koju cijenu Ukrajine će nastaviti ovu borbu. 13. je dan, dakle, ruske invazije na Ukrajinu pri kraju. Pratit ćemo i sutra, nažalost, rat u Ukrajini. Sve najnovije vijesti pratite na našem portalu i aplikaciji N1 Info, a mi se vidimo ponovno u izvanrednoj emisiji o ratu u Ukrajini sutra u 20 sati. Doviđenja.